Hrvatska sutra bira novi saziv sabora. Danas, na dan izborne šutnje, političari odmaraju, a birači razmatraju sve opcije. Imam priliku dati svoj glas, pa ću izaći u izbore, naravno. Je li teško izabrati između ponuđenih stranki? Pa, mislim da je. Zato što više ljudi nemaju povjerenja u stranke. To je glavni problem. Jer u principu ispada da su svi korumpirani na neki način. Kad počnete čačkat, svagdje ima svega. Prema statistikama, 29% mladih tvrdi da neće izaći na izbore. Zašto mladi ne izlaze na izbore? Mislim da se boje da njihov glas ništa ne vrijedi i da neće doći do promjene. Jel misliš da ima šanse da dođe promjena u naše društvo? Pa iskreno, nadam se, evo, kao student ekonomije, volio bi. Hoće li se nešto promijeniti nakon sutrašnjih izbora? Pa, evo, čisto sumnjam, ali ja ću svoj dio odraditi. Ima i onih koji sa pozitivnim stavom iščekuju ishod izbora. Nadam se da će sutrašnji izbor napraviti neke promjene, zato izlazim i vjerujem da će napraviti neku razliku. Šta te navodi na to da izađeš na izbore? Pa, kad idu svi, idem i ja. Zašto mladi ne izlaze? Pa ne znam, mislim da je problem jer mladi uopće nisu uključeni u politiku toliko koliko bi trebali biti. Izborno povjerenstvo provode posljednje pripreme. Za područje grada Rijeke imamo organiziranih ukupno 101 redovno biračko mjesto i 5 posebnih biračkih mjesta. Za danas su najavljene podjele biračkog materijala po glasačkim lokacijama, a poseban osvrt stavlja se i na nacionalne manjine. Ti birači mogu ili glasati za listu izborne jedinice ili mogu glasati za pripadnika, odnosno kandidata nacionalne manjine koje pripadaju. Sva birališta u Hrvatskoj otvaraju se sutra u 7 sati i bit će otvorena sve do 19. Na biračima ostaje samo da posjete biračko mjesto prema prebivalištu i obave svoju građansku dužnost.